Poštovanje, ovdje imamo u društvu gospodina Ljalića Ređepa, čiji je otac i brat položio život za odbranu Bosne i Hercegovine, tačnije na ovom platovu fabrike Frigos. Evo, nakon 28 godina ponovo ste ovdje. Hoćete nam opisati vaše osjećaje? Ako se to da opisati. Ne znam kako to ko razumije, ali vjerovo ne da je to vrlo teško iznijeti, ali mislim dovoljno osjećanje ovo što vidite saboraca oko nas i saborki, kolega, prijatelja koji se nalaze, sve to oni pričaju, jer nažalost mnogi koji bi trebali ovdje da budu danas se ne nalaze. Žalosno je što se to tako malo podijelo, gledajući s moje strane kao politički. Dok se branio Čelić i Bosna Hercegovina, tada politika nije mogla uticati ni na koga, i svi su bili zajednički jedni uz druge. Danas je politika podijela puno stvari što ne bi trebalo. Ja se apsolutno s tim ne slažem. I kad sagledam ovdje 50% saboraca, vidim istinski koji su se borili zajedno sa mnom, a 50% i ne vidim, iako oni osjećaju isto kao i ja i želili bi biti ovdje gdje sam i ja, ali istinom politika i to hrabro i sretno ne dozvoljava. Tako da ja znam kao osoba, kao privrednik, šta znači stvarno ta politika koja utiče na svakog pojedinca. Evo, baš se to i pokazuje i ovdje, što ne bi trebalo. Suvišno je bilo šta pričati dalje o tome, svi mi dobro razumijemo, ali evo, ti ljudi koji nisu danas ovdje prisutni s političke strane, ja sam isti taj kao i oni, isto osjećam kao i oni. Oni me dijeli i odaljuju od sebe, samo zbog toga što misle da sam ja drugačijih mišljenja, ali nisam. Ja mislim onako kako sam mislio i 92. i danas isto. Znači, ovo je moj narod, ne podijeljen, ja ga uvijek sam volio i volit ću. Ali žao mi je, još jedno što moram ponoviti, da ovi današnji političari dosta su uspjeli podijeliti ovaj narod. Ovaj narod koji je jedan možda i ucijenjen zbog stvari i mogućnosti ostvarenja onoga što mu pripada, pa je primoran da posluša van duše, van osjećaja, van srca, da posluša pojedinca i da se ostrani od svojih saboraca koji su trenutno ovdje. A ja mogu reći i za vas kao kamermana, poznato je vama dobro sve okolnosti toko rata, jer ipak ste i vi bili prisutni ovdje i smatram da se slažete s našim mišljenjem, s našim riječima, da je to tačno toliko tačno. I ponove kažem, ovdje se sve vidi, ovdje se sve osjeća i dovoljno sam rekao, mislim, par riječi. Žao mi je što je politika podijela ovaj jedan isti narod. I to dobro i ti znaš. Toliko. Hvala lijepo. Idemo dalje. Hvala lijepo.